1, 2, 3, krećemo u obilazak vrta. Idemo brati breskvice. Tu sam odrasla i tu sam poželjela naučiti kuhati i to moja majka sadi puno povrća, voća, cvijeća, za sve se to brine, zalijeva i kuha nam najfiniju domaću hranu i ona je za to moja inspiracija i ona će biti gošća u mom vlogu. Po njezinim savjetima često ću vam ja kuhati. Zato pripremite se za ovu divlju avanturu na Žutom brijegu. Krenimo. Bok ljudi, vidjeli ste dvorište u kojem sam odrasla, a sada ste dobrodošli u moju kuhinju. Dobrodošli u Kristinkinu, u šaonicu! U Kristinkinoj kušaonici otkrivat ću vam hrvatska jela, neke zaboravljene običaje vezane uz hranu, ali ono što je najvažnije, ali i najzabavnije, kako se Hrvati druže uz hranu. Pa krenemo od doručka. I vidimo se u prvom pokušaju Kristinkine kušaonice. Bok svima!